bio je vrhunski centar, a nikad u centru pažnje. U velikim utakmicama bio je najveći. Nadimak mu je bio čovjek stijena. Goran Sobin bio je hrvatski košarkaš, bivši jugoslovenski mladi reprezentativac i košarkaški reprezentativac Hrvatske. Rođen 3.9.1963. godine u Kaštel Kambelovcu. U Splitu je završio školu i počeo trenirati košarku. Naravno, u Jugoplastici, jednom od giganata tadašnje jugoslovenske i evropske košarke. Od rane mladosti isticao se svojom visinom i snagom, pa se našao na centarskoj poziciji. I to je igrao do kraja karijere sa svojih 206 cm visine. Sobin je bio član nezaboravne generacije žutih, koja je u sezoni 1989. donijela trofej prvaka Evrope u Split, a iduće godine taj naslov i odbranila. U dresu Jugoplastike osvojio je i 3 naslova prvaka Jugoslavije. Navijači Jugoplastike pamte ga kao centra koji je u najbitnijim utakmicama znao zablistati iz drugog plana, kad je najpotrebnije. Tokom karijere igrao je i za grčki Aris, Cibonu, Zagreb, sinjski Alkar te španski Taugres. Bio je reprezentativac Jugoslavije i Hrvatske, a nakon prekida karijere košarci se rijetko vraćao. Među svim pričama koje se danas pričaju o veličini i značaju Gorana Sobina za tu veličanstvenu generaciju Jugoplastike, jedna od najzanimljivijih je ona kad je jednostavno uništio Vladu Divca u posljednjoj utakmici finala prvenstva Jugoslavije 1988. Partizan je tad imao zaista sjajnu ekipu. Iako je Divac bio povrijeđen i nije se od njega previše očekivalo, Sobin se pamti po toj utakmici u kojoj je zabio 28 poena, a Divca ostavio na mizernom učinku od 4 poena. O tom podvigu Sobin je jednom rekao: "Ostao sam nakon treninga u dvorani, svjetla su bila ugašena, legao sam na strunjaču, buljio mrak, analizirao svaki pokret velikog centra Vlade Divca, koji je poslije ostvario svjetsku karijeru u NBA ligi. Znao sam da sutra u toj odlučujućoj utakmici čuvam Divca. Tada sam u mraku dvorane na gripama vidio sve njegove kretnje, način na koji šutira, kako igra odbranu. Složio sam sve kockice u glavi. Znao sam da ću sutradan biti pravi. Dobili smo Partizana 88-67, postali prvaci Jugoslavije, ta utakmica lansirala nas je u orbitu. Da smo izgubili, Jugoplastika nikad ne bi bila prvak Evrope. Odlično sam ga čuvao, u napadu bio bolji nego ikad. Čak sam i tricu pogodio. Te velike odlučujuće utakmice posebno su me palile, za njih sam se posebno motivisao i spremao." Poslije 2 naslova evropskog prvaka odlučio otići u inostranstvo, pa je 1990. potpisao za grčki Aris. 2 godine igrao je u Ciboni, godinu dana u Zagrebu, a karijeru je završio u dresu sinjskog Alkara 1996. godine. Nakon umirovljenja se povukao iz košarke, te je u dvoranu dolazio samo na utakmice sina Josipa. Godine 2009. u jednom TV intervjuu je rekao: "Nakon moje posljednje utakmice u karijeri, Barcelona, Taugres, ja sam otišao daleko od košarke. Jednostavno, umjesto košarkaške lopte, okrenuo sam se, kako se ono na televiziji reče, zeleno-modroj brazdi. Od završetka igračke karijere, a otad je prošlo 14 godina, ja o košarci uopće ne mislim. Ne idem na gripe, ne gledam utakmice na televiziji, nemam pojma ko uopšte igra za žute. O novcu u košarci tada i danas je rekao: plaća u Jugoplastici nam je bila 1000 maraka mjesečno, a premija za osvojeni naslov prvaka Evrope bila je 3000 maraka. Recite i napišite i brojkom, 3000 maraka. Danas u Hrvatskoj neki igrači zarađuju godišnje stotine tisuća eura, a toliko nisu zaradili svi igrači Jugoplastike zajedno u godinama kad smo harali Jugoslavijom i Evropom. Zbrojite sve naše zarade i sve naše premije u te 3 godine i to će biti manje od onog što danas u jednoj godini dobio neki igrači u Hrvatskoj. S time da ti igrači ne igraju u Splitu, da se i to zna. A neka se zna i to da nam je onda novac bio zadnji o čemu smo razmišljali. Najvažnije nam je bilo trenirati, igrati, pobjeđivati, osvajati trofeje. Svaka nova pobjeda vukla nas je naprijed, svaki novi trofej rađao i nama želju za novim trofejem. Onog entuzijazma, veselja, zanosa, žeđi za košarkom, svega onog što smo mi osjećali, više sigurno nema. Ali nije me to udaljilo s gripa. Završavši igračku karijeru, uhvatio sam se mora i zemlje. To me godinama okupiralo svaki dan, po cijeli dan.
nisam imao vremena ni misliti na košarku, a pogotovo dolaziti na gripe. Na pitanje novinara zašto je postao zemljoradnik, a ne ostao u košarci, kao sportski radnik, na primjer, rekao je: "Sad ću nešto reći što će malo ko razumjeti, a neki će možda pomisliti da sam malo skrenuo. Meni je, otkad nisam u košarci, puno, puno ljepše nego dok sam bio košarkaš. Mi nismo igrali košarku, mi smo košarku radili. Svakodnevno po 5, 6, 7 sati teškog fizičkog rada, vrlo često i krvavog rada. Znalo se dogoditi da 5 mjeseci nemamo ni jednog slobodnog dana. Znao sam od treninga i utakmica povraćati od napora, cijelu noć ne spavati, događalo mi se da ujutro nisam mogao ustati, a morao sam ići na trening. I trenirao sam preko granice boli. Moja mater Božena najbolje zna da sam znao umirati doma nakon Maljkovićevih treninga. Ali da nije bilo tog krvavog rada, Jugoplastika nikad ne bi bila prvak Evrope. Nikad se s mora ni iz polja nisam vratio umoran kao s košarke. Ja na moru i u polju uživam. Imam svoj mali ranč u Kaštel Kambelovcu na Didovini, 2,5 hiljade metara kvadratnih. Svakodnevno kopam, evo i smršavio sam. Imao sam 139,99 kg, a sad imam 129,99. More je ljubav iz djetinjstva. Imam brod 9 metara, ali imam jedan kajić od 3 metra. On mi je glavni za u ribe." Dodao je i da je onu zlatnu generaciju Jugoplastike krasila velika disciplina, ali u slačionici je bilo zafrkancije kao ni u jednom drugom klubu. U tim šalama prednjačili su, kaže Dino Rađa i Zoran Sretenović. "Zafrkanti kakvih je malo. Imali smo i dva ozbiljna igrača. To su bili Duško Ivanović i Velimir Perasović. Obojice su vrhunski evropski treneri." Godine 2016. Sobina su u Drveniku pretukla trojica napadača protiv kojih su kasnije podnesene krivične prijave. Napadu je navodno prethodilo sukob oko iznajmljivanja brodica. Sobinu su u napadu slomila 4 rebra, a prije napada je poprskan sprejem u oči, pa mu je ugrožen vid na jedno oko. Nakon što ga je sprej oslijepio, nastavili su ga tući kada je pao na pod. Legendarni bivši košarkaš Goran Sobin preminuo je 20.12.2021. godine u 59. godini života. Otišao je iznenada od posljedica srčanog udara. Komemoracija mu je održana u splitskoj dvorani Gripe, gdje je ispisana najljepša splitska košarkaška priča. Od njega su se oprostili brojni saigrači, ali i drugi. "Ljut sam. Tko sam ja da se ljutim na Boga? Ipak mu mora malo zamjeriti. Taj preuranjeni poziv je sebičan prema nama ljudima. Zašto? Jer nas je uskratio za najboljeg među nama. Još uvijek trošim njegovo domaće maslinovo ulje koje mi je prilikom posljednjeg susreta poklonio. Falit će i nama, i moru, i maslinama. Falit će i Splitu, Dalmaciji i košarci." Napisao je nakon što je objavljeno da je Goran Sobin preminuo, njegov trener u Jugoplastici, veliki Božo Maljković, čovjek koji je kao trener predvodio nezaboravnu generaciju Jugoplastike. Dino Rađa je Gorana Sobina doživljavao kao starijeg brata, uz njega je definitivno puno ranije sazrio i postao čudesan košarkaš. "S njim sam stvarno prošao puno toga. O njemu se kao igraču sve zna, ali kao čovjek on je bio nevjerovatno dobar. Uvijek ću se sjećati uspomena s njim i želio bih da ga svi ispratimo velikim pljeskom." Tako je i bilo. Dugim pljeskom svih prisutnih završena je komemoracija za igrača koji uvijek davao svoj maksimum, bio jak i davao krila ekipi s kojom je dosegao visine.